ovako prilagođenog sastanka Europskog vijeća. Zadovoljstvo mi je da vas mogu pozdraviti. Danas ćemo raspravljati najprije rezime aktivnosti hrvatskog predsjedanja Vijeća Europske unije, sve ambicije koje smo pokušali ostvariti unatoč zaista nikada viđenim okolnostima u zadnjih 70 godina. Od ožujka praktički morali smo zastati sa fizičkim sastancima i u Briselu i u Luksemburgu, u velikoj mjeri i Strasburu, a osobito u Hrvatskoj. Žao nam je zbog toga, imali smo sjajan plan, plan emancipiranja europskih tema u Hrvatskoj, osobito u hrvatskom društvu, političkom životu, ali i prema građanima. No, pandemija COVID-19 iz korijena je promijenila način funkcioniranja i održavanje sastanaka na razini Unije.